Banja Lučanin Daniel Petrović volontiranjem se bavi 7 godina. Kako kaže, njegovi prvi koraci u svijet volonterizma bili su kroz sekciju prve pomoći, kada je kao kapiten svoje ekipe osvojio prvo mjesto na državnom takmičenju, čime je postao najbolji kapiten na području cijele Bosne i Hercegovine. Godinu dana nakon toga ušao je u instruktorske vode, te je volonterski obučavao ekipe i osvojio 4 zlatna pehara sa republičkog takmičenja i 3 pehara sa državnih prvenstava. Moj volonterski angažman je išao u tom pravcu, radu sa djecom, kako bih želio sam da postanem promjena koju želim vidjeti u svijetu, da mijenjam svijet. Da bih mijenjao svijet, prvo sam morao da mijenjam sebe, da radim na sebi kako bih mogao raditi sa drugima. I upravo kroz volonterizam sam i stekao sve neophodne vještine i znanje kako bih mogao da svijet mijenjam na bolje. Po Danielovim riječima, brojne su prednosti volontiranja. Od osjećaja koje volonteri imaju kada pomognu nekome, do sticanja kontakata, poznanstava i prijatelja. Dodaje da se ovo nema cijenu i kada se odlučite da volontirate, novac ne treba da vam bude motiv. Ima mnogo više toga od samog novca, od osjećaja zadovoljstva, ispunjenosti, tog altruizma koji krasi sve volontere. Ovaj 21-godišnjak, osim što studira menadžment, trenutno je zaposlen kao medicinski tehničar u službi hitne pomoći grada Banja Luka. I pored toga i dalje nađe vremena za volontiranje, te je koordinator volontera sportsko-zabavne manifestacije Igre bez granica, kao i sajma za djecu i porodicu, a sve to uspjeva uz dobru organizaciju vremena. Njegov društveno korisni rad prepoznali su u Ministarstvu porodice, omladine i sporta Republike Srpske, koje mu je dodijelilo priznanje za najboljeg volontera za 2019. godinu. Svaka nagrada znači mnogo. Ova nagrada koju mi je povjerila Ministarstvo porodice, omladine i sporta Vlade Republike Srpske za mene predstavlja vjetar u leđa i dokaz da institucije, da vlast podržava volontere, kako volontere tako i sve mlade, talentovane, ambiciozne ljude koji žele da idu naprijed i da svojim djelima daju doprinos razvoju Republike Srpske. U narednom periodu, uz partnerstvo nevladine organizacije 787 iz Sarajeva, Daniel planira da pokrene fondaciju u Banja Luci, koja će se baviti dobrobiti lokalne zajednice, a kako kaže, to će biti prvenstveno društveno i ekonomsko osnaživanje mladih.